Vrtni trendovi ove godine su drvo i aluminij i, kao što vidite, zagasite boje. Vidi se velika kreativnost jer se neki dijelovi namještaja mogu lijepo sklapati i modularno slagati. Dobar primjer modularnosti je ova klupica koja se na rubnim dijelovima može sklapati, tako da može postati dvosjed i ležaj i klupica za sjedenje. Ova garnitura je napravljena od aluminija. Aluminij je inače prirodan materijal, izuzetno je lagan, znači može se prenositi, ne hrđa, otporan je isto i na UV zračenja. Aluminijske vrtne garniture odlične su jer ih možete ostaviti vani nepokrivene u svom vrtu. Na naše raspoloženje ne utječe samo svježi zrak, već i dizajn i boje garniture na kojoj sjedimo i koji smo odabrali za naš vrt. Tako da evo, ova garnitura ima lijepe linije, znači oble, dizajn, ima vrlo lijepe udobne jastuke u ovoj svjetlo plavoj i nježnoj boji. I ove godine u trendu su viseće fotelje. Ova fotelja je napravljena od željeza i premazana je sivom bojom. Odlična je za opuštanje, ima fine mekane jastuke. Idealna je ako je stavite na terase, čak i koje nisu natkrivene, ali ima evo gore jedan suncobran koji vas može zaštititi od sunca. Dosta ima i dobru nosivost, evo može podnijeti do 120 kg. I odlično je za opuštanje. Evo, ova aluminijska vrtna garnitura idealna je za lako premještanje, čak i za ženu moje građe. Odlična je jer je modularna. Ima jedan super dodatak za stavljanje čaša koji evo može primiti teret do 1,5 kg. Pa evo, na primjer, evo jedna boca. I drugi odličan dodatak je, koji me oduševio, jedan mobilna tacna spremnik u kojoj možete spremati hranu, piće, znači možete odnijeti do kuhinje i nazad i evo uživati u opuštanju. Ovakva garnitura, ovakve veličine, idealna je za vrtove koji imaju roštilje ili za terase koji imaju roštilje, gdje možete sa prijateljima sjesti, uživati u jelu i piću i opuštati se.